Večeras su na jednom mjestu u Ljubuškom okupili predstavnici županijskih i općinskih vlasti zajedno sa gotovo svim najjačim gospodarstvenicima u ovoj županiji. Poznato je koliko je županija Zapadnohercegovačka bila proteklih godina gospodarski jaka, a ovo je bila prava prilika da se progovori o svim izazovima s kojima se susreću poslodavci, ali i da se traže rješenja za podizanje standarda i općenito kvalitete života na ovim prostorima. Statističke brojke iz godine u godinu su sve bolje i bolje, stoga je i vlada ove županije učinila prvi korak kako bi zajedno sa svojim politikama pratila, rekao bih, gotovo pa nezaustavljiv rast gospodarstva u ovoj županiji. Pogledajmo sada u idućem prilogu što smo sve zabilježili. Privatni sektor stup je razvoja županije Zapadnohercegovačke. Ono što je karakteristično za ovu županiju je snaga proizvodnog sektora koji je dosta jak, a neki od najpriznatijih brendova u cijeloj regiji dolaze upravo iz ove županije. Gospodarstvo je jedan od najbitnijih sektora, odnosno jedan od tri stupa na kojem počiva cijelo društvo, znači jedno je vlada i vlast. Drugo je gospodarstvo, treće je društvene organizacije, raznorazne. Jedini koji zarađuju novac i stvaraju novu vrijednost su gospodarstvenici. Ja kao čovjek koji se 20 i više godina bavio biznisom, bio jedan od ovih dio ovih ljudi, smatram i zaista učinit ću sve da ti ljudi dobiju svoje zasluženo mjesto u društvu i da zajedno kreiramo zajedničku politiku, ono što je oportuno za sve u cilju boljitka našeg društva, znači cijelog, svih ljudi koji žive na području županije Zapadnohercegovačke i normalno Bosne i Hercegovine. Gospodarstvenici složni kada je riječ o suradnji s vladom ove županije, ali i s resornim ministarstvima pomoću kojih, kako kažu, mogu osigurati bolje uvjete za daljnji razvoj ove grane. Mislim da je dijalog potreban da se međusobno bolje upoznamo, da iznesemo svoje probleme, svoje dobre i loše strane i mislim da politika koja treba ambijent stvarati za više investiranja, za više zapošljavanja, za stvaranje boljeg ambijenta za život i za opstanak na ovim prostorima. Uvijek je bilo suradnje, a i bit će, a trudit ćemo se svi zajedno da ona bude na što višem nivou i da budemo na dobrobit našim građanima, prvenstveno našim djelatnicima. Gospodarstvenik Damir Vicin smatra kako vlada treba i dalje podržavati mala i srednja gospodarstva, ali ohrabriti i dati potporu mladim da pokušaju realizirati svoje poslovne ideje. Po meni osobno mislim da mjesta ima za napredak i u turizmu, u poljoprivredi, u sitnim tim nekim obrtima koji su jako bitni. Naprimjer, zanatlije i ostale te struke koje su jako, jako sada cijenjene i bit će sigurno u narednom periodu, to im smjerno treba ići. I normalno mijenjati onaj obrazovanje, uvesti dualno obrazovanje koje će jako puno pomoći svima nama. To je nekakav okvirno onaj moj zaključak, a normalno bez ulaganja većih i bez velikih firmi, pogotovo proizvodnje, mislim da ćemo teško ići naprijed. Problem nedostatka radne snage u BiH postao je gorući. Radnika je sve manje jer brojni odlaze na zapad i upravo tu slažu se u suradnju s vladom mogu stvoriti još bolje uvjete za ostanak, pa najprije mladih u ovoj državi.